I za kraj vodimo vas na međunarodno natjecanje slastičara u Orahovici. Profesionalci i amateri spajanjem boja, okusa i oblika ukusne slastice pretvarali su u prava umjetnička djela. 11 ekipa iz Hrvatske, Srbije, Slovenije i Bosne i Hercegovine stvara umjetnička djela. Jestiva. Okupili su se u Orahovici pa je i zadana tema prikladna. Orah. Neki su profesionalci, neki amateri, no svima je zajednička ljubav prema izradi slastica. Ovako slastičarstvo i je umjetnost. Svaka stvar u slastičarstvu potiče od umjetnosti, od modeliranja, kreativnosti, znači čak i skiciranja i samo slastičarstvo je čitava umjetnost. Pa jednostavno, čovjek se rodi, voli i eto tako. Jednostavno i upornost neka velika. Upravo je upornost ono što najviše treba mladim hrvatskim slastičarima. U svijetu se trendovi u slastičarstvu mijenjaju brzinom svjetlosti, a u našim školama mlade slastičarske nade poučavaju iz udžbenika koji se nije mijenjao posljednjih 30 godina. Zapravo nemaju apsolutno nikakvu podlogu, tek onda kreću učiti i tome u prilog ide činjenica da je svake godine sve manji i manji broj učenika koji se uopće upisuju, tako da smo prošle godine educirali 77 slastičara u cijeloj Hrvatskoj. Zato su natjecanja poput ovoga pravi izvor slastičarskog znanja. U biti ja sama sebe educiram. Ovako, evo, po ovakvim mjestima gdje volim otići, bez obzira na nekakvu pobjedu, vidim nešto novo, neke nove tehnike, internet, sajmovi i tako. Iako pobjeda nije važna, žiri je ipak kušao, ocijenio i odlučio. Najbolja je torta slovenske ekipe. Bilo je to sve u trećem dnevniku. Gledajte nas i na www.hrt.hr. Hvala što ste bili s nama. Slijede vijesti iz kulture. Srdačan pozdrav.